Poštovani gledatelji Laudato televizije, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i Radio Marije, hvaljen Isuse Marija, srdačno vas pozdravljam na početku svečanoga euharistijskoga slavlja, a ovo će slavlje u svetištu Majke Božje Bistričke predvoditi zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić. Vjerujem da ste već upoznati da će se ovom misom zaključiti sinodski hod druge sinode Zagrebačke nadbiskupije. Uz zahvalu za sinodu, ovom misom će se kardinalu Bozaniću čestitati i 25. obljetnica njegove nadbiskupske službe. Ovaj datum, bolje rečeno početak listopada, i ovo svetište, predrago hrvatsko svetište, upućuju na dva važna dana u povijesti Zagrebačke nadbiskupije. Prvi taj dan je 4. listopada 1997. godine, kada je monsenjor Josip Bozanić preuzeo službu Zagrebačkog nadbiskupa. A drugi dan je 3. listopad 1998. godine, kada je veliki, dragi, voljeni sveti papa Ivan Pavao II. U Mariji Bistrici, dakle u ovome svetištu, blaženim proglasio kardinala Alojzija Stepinca. Recimo i da će tijekom ovoga misnoga slavlja kardinal Josip Bozanić podijeliti trajne mandate vjeroučiteljima. Što je sinoda? Sinoda je najznačajnije okupljanje jedne mjesne crkve u određenom povijesnom trenutku. Potiče riječ sinoda iz grčkog jezika i njezino je doslovno značenje doći zajedno, zajednički put. Sinoda je dakle zajednički hod svih članova jedne mjesne crkve u cilju da se pomogne nadbiskupu i biskupu u vođenju povjerenemu zajednice vjernika. Tijekom nedavnog zavjetnog hodočašća vjernika grada Zagreba Majci Božje Bistričkoj, kardinal Bozanić pozvao je sve svećenike, redovnike, redovnice te vjernike laike da se danas, dakle 1. listopada, ponovno okupe u Hrvatskom nacionalnom svetištu Majke Božje Bistričke. Tijekom homilije kardinala Bozanića na tom zavjetnom hodočašću vjernika grada Zagreba Majci Božje Bistričkoj izrečeno je sljedeće. Kardinal je rekao, taj 20-godišnji proces stavili smo u program našeg hoda u novosti života i smatrali smo primjerenim da zaključno slavlje bude u ovom našem hodočasničkom susretištu u kojemu hod ne završava, nego dobiva novi početak. Tu je živa veza s našom majkom koja nam pokazuje put i koja nas na putu prati, radujući se s nama dobrim plodovima i trpeći s nama u kušnjama koje ne nedostaju.
ulaznu pjesmu Ljeljane Bijeli, kažu najdražu pjesmu kardinala Alojzija Stepinca, procesija je došla na glavni oltar i očekujemo sada početak misnoga slavlja. Dakle, mi smo slikom i tonom u Mariji Bistrici. Počinje misno slavlje koje predvodi, kako sam rekao, zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić u suslavlju s nuncijem Lingvom i hrvatskim biskupima, nadbiskupima i brojnim svećenicima. Podsjetit ću i na njegove riječi stoga zavjetnoga hodočašća vjernika grada Zagreba, Majci Božjoj Bistričkoj, kada je spomenuo još jednu, kako je rekao, živu poveznicu blaženoga Alojzija Stepinca. Sinodski hod druge sinode Zagrebačke nadbiskupije započeli smo u našoj prvostolnici, rekao je kardinal, na blagdan blaženoga Alojzija, a zaključit ćemo ga ovdje, usko povezani s mjestom i vremenom njegove beatifikacije. Noseći dar sinode zajedno s cijelom crkvom, molimo snagu i duha da nas preobrazi i vodi putovima svjedočanstva koje resi sveti život našega svetog blaženika. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Braće i sestre, mir vama. I s duhom tvojim. Okupili smo se na posebnom slavlju. Slavlju koji želimo zaključiti naš sinodski hod, povezan sa sinodalnim hodom Opće crkve. Pozdravljam u našoj sredini apostolskog nuncija, pozdravljam predsjednika biskupske konferencije, pozdravljam subraću biskupe, posebno biskupe Zagrebačke crkvene pokrajine, pozdravljam braću svećenike, redovnike, novopoštovane provincijale, pozdravljam članove naše sinode, pozdravljam, braće i sestre, sve vas ovdje okupljene. Danas želimo na neki način ovdje, izabrana je manja zajednica, zastupati čitavu našu nadbiskupijsku obitelj. Molimo za nju, molimo da svi mi i po nama i drugi budu što više članovi, aktivni članovi naše crkve, Zagrebačke crkve. Saberimo se pred Bogom i molimo ga oproštenje i mir. Ispovjedam se. Bogu svemu dužnom i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo,
da se molite za mene, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Sine,
Pomolimo se. Bože, Ti si svoje kraljestvo obećao podniznima i malenima. Daj nam spuzdanjem ići putem Svete Terezije, te se njezinim zagovorom i nama otkrije vječna slava Tvoga lica. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, u sve vijeke vjekova. Uvodni obredi su završili i sada u svetištu Majke Božje Bistričke na ovom veličanstvenom istom slavlju kreće liturgija riječi. Čitanje će čitati Iva Deković, psalam otpjevati velečasni Ivan Bingula, a onda evanđelje navijestiti velečasni Antonio Kovačić. Čitanje knjige proroka Izaije. Veselite se s Jeruzalemom, kličite zbog njega svi koji ga ljubite. Radujte se, radujte s njime, svi koji ste nad njim tugovali, da se nadojite i nasitite na dojkama utjehe njegove, da se nasišete i nasladite na grudima krepčine njegove. Jer ovo govori Gospodin, evo mir ću na njih kao rijeku svratiti i kao potok nabujali bogatstvo naroda. Dojenčad ću njegovu na rukama nositi i milovati na koljenima. Kao što mati tješi sina, tako ću i ja vas utješiti, utješit ćete se u Jeruzalemu. Kad to vidite, srce će vam se radovati i procvast će vam kosti ko mlada trava. Očitovat će se ruka Gospodnja na njegovim slugama. Riječ Gospodnja. Tebi, Gospodine, uzdižem dušu svoju. Tebi, Gospodine, uzdižem dušu svoju. U Tebe se uzdam, Bože moj, ne daj da se postidim, da se ne vesele nada mnom dušmani, koji se u Tebe uzdaju, postidjet se neće. Tebi, Gospodine, uzdižem dušu svoju. Pokaži mi, Gospodine, putove svoje, nauči me svojim stazama. Svojom me istinom vodi i pouči, jer Ti si Bog moj, moj spasitelj. Pomeni se, Gospodine, svoje nježnosti i ljubavi svoje do vijeka. Spomeni se po svojoj ljubavi, radi dobrote svoje, Gospodine. Tebi, Gospodine,
Gospodin je sama dobrota i pravednost, grešnike on na put privodi. On ponizne u pravdi vodi i uči malene putu svome. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U onaj čas pristupe učenici Isusu pa ga zapitaju: tko je dakle najveći u kraljevstvu nebeskom? On dozove dijete, postavi ga posred njih i reče: zaista kažem vam, ako se ne obratite i ne postanete kao djeca, nećete ući u kraljevstvo nebesko. Tko god se dakle ponizi kao ovo dijete, taj je najveći u kraljevstvu nebeskom. I tko primi jedno ovakvo dijete u moje ime, mene prima. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Aleluja, aleluja, aleluja.
Kao što sam rekao na početku ovoga prijenosa, uz zahvalu za sinodu, ovom misom se zahvaljuje i dobrom Bogu za 25. obljetnicu nadbiskupske službe kardinala Josipa Bozanića. Preuzeo je 4. listopada 1997. godine, dakle službu zagrebačkog nadbiskupa, pa ajmo sada čuti i prigodnu riječ slavljenika. Preuzvišeni apostolski nuncije, preuzvišeni predsjedniče Hrvatske biskupske konferencije, subraćo u episkopatu, prezbiteratu i đakonatu, redovnici i redovnice, bogoslovi i sjemeništarci, redovnički kandidati i kandidatice, braćo i sestre u Kristu, u obitelji Crkve Zagrebačke. Zaželili smo danas u ovakvom broju na završetku našega sinodskog hoda biti hodočasnici. Htjeli smo biti na mjestu i u domu Majke Božje Bistričke, naše nebeske majke, u kojemu se susreću počeci, ciljevi i novi počeci. Zaželjeli smo biti u zajedništvu kao Božja djeca, rođena iz očeve ljubavi, iz Kristova križa i uskrsnuća, iz vode i Duha Svetoga. Zaželjeli smo biti u zajedništvu kao Marijina djeca u njezinu svetištu, gdje uvijek pronalazimo utjehu o kakvoj nam govori Gospodin po Izaiji proroku. Kao što mati tješi sina, tako ću i ja vas utješiti. Sinodski hod započeli smo u našoj prvostolnici 10. veljače 2002. godine na blagdan blaženoga Alojzija Stepinca. 4 godine nakon njegove beatifikacije, koja je bila ovdje u Mariji Bistrici 3. listopada 1998. godine. Danas, nakon 20 godina hoda ispunjenoga molitvom, upoznavanjem, traženjima, nadanjima, iskušenjima pred Gospodina stavljamo zahvalu za braću i sestre s kojima smo dijelili hod, za prepoznata nadahnuća te za probuđenu čežnju i snagu kojom smo na sinodskom hodu ostvarivali Božja djela u poniznosti i u pouzdanju. Tu smo povezanost u Gospodinu s Marijom i blaženim Alojzijem ponovno osjetili moleći riječima psalma: u tebe se uzdam, Bože moj, ne daj da se postidim. Pokaži mi, Gospodine, putove svoje, nauči me svojim stazama. Nakon puta koji se čini dugim, po trajanju i po naslučivanju ciljeva, shvaćamo da se sve vraća na Božji put, najvidljiviji u malenosti. Zbog toga je lijepo da smo danas u liturgijskom zajedništvu sa svetom Terezijom od djeteta Isusa, sveticom malenoga puta, koja nas približava Bogu po malenosti i po dubini radosne jednostavnosti. Na malenom putu svete Terezije posebnu važnost ima predanost Bogu i prepuštanje njegovoj prisutnosti. Istinska slika tog predanja i pouzdanja jest slika djeteta. Bog je svoju veličinu pokazao upravo u odluci
da postane čovjekom, da se objavi u malenosti djeteta. Gospodin nas evanđelskom riječu upozorava: ako se ne obratite i ne postanete kao djeca, nećete ući u nebesko kraljestvo. I iz toga izvlači radosne posljedice, poistovjećujući sebe s djetetom. U tom zanimljivom trenutku, nakon što je Isus najavio svoju smrt i uskrsnuće, učenici mu postavljaju pitanje o tome tko je najveći, kao da ih nije zanimalo Isusovo trpljenje, njegova ljubav kojom i za njih ide u smrt. Oni u tom trenutku traže svoju veličinu, promatrajući nebo kao nagradu i zaslugu za sebe. No, Isus im skreće pozornost da trebaju posvema promijeniti srce, obratiti se da bi uopće mogli ući u njegovo kraljestvo. Braćo i sestre, naš istinski rast u duhovnosti put je umanjivanja, ponajprije umanjivanja sebičnosti. Uzvišeni put crkve nalazi se u njezinoj poniznosti. To je suprotno suvremenoj samodostatnosti. Stoga trajno trebamo učiti da Božji putovi i planovi nisu sukladni s ljudskim planovima. Naime, čovjek u svojoj oholosti ulaže napor da bi bio velik, a Bog nam u svojoj ljubavi daje milost da bismo bili maleni, to jest Božji. Dragi vjernici, dok zahvaljujemo Gospodinu za našu sinodu, ja zahvaljujem za vas, za svaku vjernicu i vjernika naše nadbiskupije, osobito za sve koji su jačali i obogaćivali naš dosadašnji sinodski hod. Zahvaljujem Bogu za vas koji ste pronašli svoje mjesto u župnim zajednicama, u širini života naše nadbiskupije. Zahvaljujem Bogu za sve dionike savjetovanja, priprema raznih organizacijskih poslova, za sve suradnike i suradnice, molitelje i dobročinitelje. Zahvaljujem Bogu za vas koji ste se odazvali Gospodinovu pozivu da mu služite milošću svetoga reda i svetih zavjeta. Zahvaljujem Bogu za vas, mladi vjernici, koji u srcu osjećate poziv da budete svećenici, redovnici i redovnice. Zahvaljujem Bogu, braće i sestre, za svaku žrtvu koja je učinjena iz osjećaja pripadnosti i odgovornosti, iz radosti i ljubavi koja govori: nadbiskupija je moja crkva, Zagrebačka nadbiskupija je naša crkva. Dragi vjernici, i u tome nam pomaže Sveta Terezija od djeteta Isusa. Razmatrujući crkvu kao mističko tijelo i tražeći svoje mjesto u njoj, Sveta Terezija pisala je ovako: ljubav mi je dala ključ moga poziva. Shvatila sam da samo ljubav pokreće udove crkve i da se ljubav ugasi, apostoli više ne bi navještali evanđelje, mučenici
bi odbili proliti svoju krv. Shvatila sam da je ljubav sve, da obuhvaća sva vremena i mjesta. Jednom riječju, ona je vječna. Pronašla sam svoje mjesto u crkvi, a to si mi mjesto, Bože moj, dao ti. U srcu crkve, moje majke, ja ću biti ljubav. Tako ću biti sve. I moj će san biti ostvaren. Braće i sestre, sinoda nam je pomogla da pronađemo mjesto u crkvi. Ona nam pomaže da istom ljubavlju gledamo život u našem društvu, u kojemu prema Isusovu pozivu trebamo biti sol i svjetlo. A ljubav i otvorenost Božjemu planu i njegovim putovima pročišćuju pogled. Naime, sinoda nema smisao samo u razmatranju sebe i duhovnosti koja bi se zaustavila na vlastitim osjećajima, nego nas poziva, kako bi rekao Papa Franjo, da izađemo na periferije i geografske i društvene, noseći radost Evanđelja. Braćo i sestre, dublje upoznajući i živeći o tajstvo crkve, bolje otkrivamo mjesto koje nam Bog u njoj daje i lakše vidimo sve što zamagljuje pristup o tajstvu života u našem društvu, u našoj kulturi. To se ne tiče samo kršćanstva i vjere, nego ponajprije ljudske naravi i razuma. Tu se nalaze uporišta što i crkva promiče za dobro svakoga čovjeka i naroda. A to su zasigurno sloboda savjesti i odgoja, obitelj utemeljena na braku muškarca i žene, pravednost i mir za sve ljude. Ta se uporišta ne mogu odstraniti političkim odlukama. Ima puno toga o čemu se može i treba dogovarati, ali te temeljne odrednice nisu dane na raspolaganje pojedincima i skupinama. Zato smo kao crkva iznimno osjetljivi i trebamo još više biti pozorni na prodiranje protuobiteljskih ideologija i na pokušaje da se nekim alternativnim modelima unosi zbrka ponajprije u odgojne procese. Dragi vjernici, danas dajemo poslanje vjeroučiteljicama i vjeroučiteljima u školama i odgojiteljicama u predškolskim ustanovama. Vi, braćo i sestre, dobit ćete poslanje da u ime crkve budete navjestitelji i tumači radosne vijesti, da u ime crkve budete učitelji, pratitelji, prijatelji i svjedoci u ozračju škola i predškolskih ustanova. Bog nam je darovao proročku milost koja ne prestaje navještati nadu. Za proročki je govor potrebna poniznost, a proročku je sigurnost potrebno čvrstiti pouzdanjem. Mi to danas ispovjedamo i pozivamo da se ne udalimo od Krista, da se nada ne ugasi.
Došli smo k majci sa svojim snagama i sa svojim ranama. Usrdno molimo da Bog svojim duhom pomogne našoj nemoći. I draga crkvo Zagrebačka, tijekom proteklih 20 godina živjeli smo s trojicom papa. Svaki je od njih ostavio tragove novosti na našem sinovskom hodu, koji su prepoznatljivi u našoj crkvi. Započeli smo sa svjedočanstvom svetog Ivana Pavla II, kojega ovdje ne možemo previdjeti i prečuti, zbog utjehe i ohrabrenja što nam ih je donosio, budeći uvijek nadu. Govoreći cijeloj crkvi u Hrvatskoj, u našoj su prvostolnici odjekivale riječi pape Benedikta XVI. Darovane kao poslanje da budemo uvijek vjerni Kristu i njegovu evanđelju u društvu koje nastoji relativizirati i sekularizirati sve slojeve života. On nam je ostavio predivnu rečenicu: Crkvo, budi boravište radosti u vjeri i nadi. Posljednjih godina osjećamo iskre novih poticaja pape Franje, tražeći kamo nas duh upućuje u sinodskom procesu opće crkve. Papa nas poziva na snažnu revoluciju ljubavi i nježnosti koja je ukorijenjena u logici Kristove ljubavi. Dajući prostora svima, pozvani smo dublje živjeti crkvenost u otvorenosti prema potrebama bližnjih, neprestano rastući u duhu milosrđa i prihvaćanja. Na tim konkretnim pokazateljima sada nakon komilije potpisujem dekret proglašenja izjava i odluka druge sinode Zagrebačke nadbiskupije. U tome činu smijemo vidjeti poslanje za svaku i svakoga od nas. Knjiga druge sinode Zagrebačke nadbiskupije sadrži nadbiskupijski pastoralni plan za vrijeme koje je pred nama. Puno je pred nama posla koji traži zauzetost, ali to nas ne obeshrabljuje, jer znamo da su plodovi radosna otkrića ljepote crkve, po kojima se mijenjaju međusobni odnosi, otkriva smisao bez kojega čovjek ne može živjeti. Preobražavaju se nepravde i obraćaju životi. Započinje se iznova ondje gdje se mislilo da je život usahnuo. Sinoda nas i nadalje uči ići malenim putem i imati pouzdanja u Boga. A gdje je više pouzdanja nego u domu majke? Gospodine, ti si put, istina i život. Pokaži nam svoje putove i uči nas svojim stazama. Amen. Hvala kardinalu Josipu Bozaniću na propovjedi, hvala mu na svemu dobrome što je učinio za crkvu Zagrebačku u ovih svojih 25 godina. I kao što je najavio, sada slijedi potpisivanje i čitanje dekreta o objavljivanju, to jest obznanjivanju završnog dokumenta. Nakon što kardinal potpiše dekret će pročitati tajnik sinode, prečasni dr. Denis Barić,
a onda će dvoje članova sinoda, Jelena Vuković i Josip Burušić, staviti završni dokument zajedno s dekretom na posebno mjesto u oltarnom prostoru. Za to vrijeme će se pjevati himan sinode Hodimo u novosti života, a nakon toga će završni dokument predstaviti monsignor Mijo Gorski kao pomoćni biskup zagrebački, a o značenju će govoriti monsignor Ivan Šaško. Slikom na Laudato televiziji i tonom u programu Hrvatskog katoličkog radija i Radio Marije smo u nacionalnom svetištu Majke Bože Bistričke, prekrasno smješteno među pitomim brežuljcima Hrvatskoga Zagorja. Svetište u kojoj se već stoljećima slijevaju vjernička mnoštva iz svih hrvatskih krajeva, iz inozemstva. Pojedinci ovamo dolaze u tišini osobnog hodočašća, također traže i nalaze svoj duhovni mir. Svoje prvo najveće slavlje doživjela je Marija Bistrica 15. kolovoza 1971. godine, dakle najveće slavlje, kada je u njoj održan 13. Međunarodni Marijanski kongres. Biskupi su te godine svetište proglasili Hrvatskim nacionalnim svetištem Majke Bože Bistričke. Legendarni urednik Glasa koncila Živko Kustić tada je napisao: nikada ni u koje vrijeme, ni na kojem mjestu nije vjera okupila toliko vjernih Hrvata iz svih krajeva domovine. I nikada se hrvatski narod nije ovako masovno i u isto vrijeme međunarodnom manifestacijom predstavio svijetu. Apostolske stolice, nadbiskup metropolit zagrebački. Dekret proglašenja. S Božjom pomoću, zagovorom presvete Bogorodice Marije i naših nebeskih zaštitnika, danas proglašavam izjave i odluke druge sinode Zagrebačke nadbiskupije. Početak sinodskog procesa Crkve Zagrebačke najavio sam na blagdan blaženog Alojzija Stepinca 10. veljače 2002. godine, a euharistijskim slavljem u prvostolnici na blagdan našega blaženika 10. veljače 2018. godine označili smo završetak sinodskih zasjedanja. Knjiga sinode sadrži plodove molitava i višegodišnjega nastojanja Crkve Zagrebačke u sinodskom hodu, od nadbiskupijskih savjetovanja do sinodskih zasjedanja i izglasavanja prijedloga. Kao nadbiskupu Crkve Zagrebačke predan mi je rezultat toga rada. A sada, nakon što su razna tijela, stručnjaci i savjetnici tijekom određenog vremena priredili nacrt teksta i nakon što sam ga brižno proučio, dopunio i zaključio, vlašću diecezanskog biskupa ovime odobravam i proglašavam knjigu druge sinode Zagrebačke nadbiskupije i određujem da se objavi. Istodobno određujem kako slijedi. Prvo, sinodske izjave i odluke stupaju na snagu na svetkovinu rođenja Gospodnjega, na Božić, 25. prosinca 2022. godine. Drugo, sinodske norme čine partikularno pravo i kao takve važe za cjelokupno područje Zagrebačke nadbiskupije. Treće, sa sinodskim izjavama i odlukama treba se upoznati Božji narod Zagrebačke nadbiskupije, a posebno trebaju postati predmetom studija zaređenih službenika, osoba posvećenoga života i laika, koji iz bilo kojega naslova ili službe sudjeluju u pastoralu nadbiskupijske zajednice. Četvrto, sa stupanjem na snagu sinodskih izjava i odluka druge sinode Zagrebačke nadbiskupije prestaju važiti odredbe prve sinode, kao i one diecezanske odredbe
koje su u suprotnosti s normama druge sinode. Peto, tamo gdje sinoda predviđa izdavanje daljnjih norma ili odredaba za određena pitanja, uključujući izmjene i dopune statuta ili pravilnika, do stupanja na snagu istih ostaju važiti dosadašnji. Šesto, da bi se pomoglo ispravnoj i pravodobnoj provedbi sinodskih izjava i odluka, donijet će se prijelazne norme. I sedmo, mjerodavno tumačenje izjava i odluka druge sinode Zagrebačke nadbiskupije daje nadbiskup. Iz nadbiskupskog duhovnog stola, broj 1615/2022, u Zagrebu, na spomendan Svete Terezije od djeteta Isusa, 1. listopada 2022. Josip, kardinal Bozanić, nadbiskup zagrebački. Godina našeg zajedničkog puta pod geslom Hodimo u novosti života, od početka sinodskih savjetovanja preko sinodskih zasjedanja te odgovornog sažimanja i usklađivanja zaključaka, rođen je završni dokument druge sinode Zagrebačke nadbiskupije koji smo željno iščekivali. Uskoro ćete ga imati u svojim rukama. Ovdje nije ni mjesto ni vrijeme za iscrpni pregled cijelog dokumenta, ali potrebno je makar ukratko naznačiti njegov sadržaj i usmjerenje. Ova knjiga naše sinode razlikuje se od one prve sinode Zagrebačke nadbiskupije iz 1925. godine, čije odredbe u nekim dijelovima vrijede sve do danas. Ona knjiga je bila mjerodavna, s jasnim propisima, čak i tiskanim obrascima, kako se pišu dokumenti.
U međuvremenu se dogodio drugi Vatikanski koncil, novi zakonik kanonskog prava, brojne sinode i brojni dokumenti koje su postkoncilski pape objavljivali kako bi crkva u novonastalim okolnostima mogla odgovoriti na izazove vremena. U toj brizi, uz brzi razvoj i promjenu društvenih okolnosti, sve to ne ide u prilog striktnih normi i odredbi koje bi vrijedile za duže vrijeme. Zato završni dokument druge sinode manje je mjerodavan, a više je smjerodavan. Gledajući sadašnjost, dokument usmjerava prema budućnosti i na temelju smjernica koje donosi trasira put Crkve Zagrebačke u idućim desetljećima. Dokument ima četiri velika poglavlja, ali s uvodom i pogovorom koji su važni za razumijevanje sinode i svojim sadržajem cjeline koje se mogu zasebno čitati, ima zapravo šest cjelina međusobno povezanih temama koje se isprepliču, tvoreći mozaik sadržaja i formirajući lice buduće Zagrebačke crkve. Posebnu vrijednost podužem uvodu daje razmatranje o tajstvu crkve naslovljeno Slavlje sinode, slavlje crkve. To je dragocjeno tumačenje o tajstva crkve bez kojeg bismo teško razumjeli sinodski hod, te je ujedno sažetak stanja i tema koje će u četiri osnovna poglavlja završnog dokumenta biti detaljno razrađena. U uvodnom dijelu nalazi se, kako i priliči, molitva se sinodu i himan druge sinode, koje smo toliko puta pjevali i molili, zazivajući prisutnost Duha Svetoga. Tu je i dekret koji smo upravo čuli, čijom objavom prestaju važiti odluke prve sinode, a počinju važiti odluke druge sinode. Zatim povijesni prikaz Zagrebačke nadbiskupije od prve sinode 1925. do danas. Radi lakšeg razumijevanja teksta donesen je i popis kratica dokumenata crkve koji se navode u zaključcima druge sinode. Treba napomenuti da su citirani svi važni dokumenti koji su do danas objavljeni. Završni dokument nosi iste nazive poglavlja kako su bila predstavljena i razmatrana na sinodskim zasjedanjima. Svako od četiri velika poglavlja ima vlastiti uvod u tematiku, nakon čega slijedi razrada pojedinih tema. U prvom poglavlju Crkva Zagrebačka u dijelu evangelizacije obrađuju se teme navještanja, evangelizacija, župna kateheza i školski vjeronauk s odredbama i smjernicama za evangelizaciju na početku trećeg tisućljeća. U drugom poglavlju, koje nosi naslov Crkva Zagrebačka u slavljenju Kristova tajstva, donosi se smjernice i odredbe za sakramentalni život vjernika i slavlje pojedinih sakramenata, krštenja, potvrde, euharistije, pomirenja, bolesničkog pomazanja te sakramenta ženitbe. Tu se obrađuju i pitanja vezana uz slavlje sprovoda, o liturgijskim službama i slavljenju nedjelje. U ovom poglavlju govori se još o liturgijskoj glazbi i arhitekturi, o odgoju za liturgijsku duhovnost te o oblicima pučkih pobožnosti. Treće poglavlje, naslovljeno Crkva Zagrebačka u zajedništvu svoga poziva i poslanja, u devet podnaslova govori o ustraju Zagrebačke nadbiskupije, pastoralnom djelovanju, karitativnoj zauzetosti, o zaštiti maloljetnika i ranjivih osoba, o župi i župnoj zajednici, obitelji kao kućnoj crkvi. U ovom poglavlju riječ je i o zaređenim službenicima, posvećenom životu, vjernicima, laicima te o vremenitim dobrima crkve. Posljednje poglavlje Crkva Zagrebačka u hrvatskome društvu u šest podnaslova dotiče teme ekumenizma, međureligijskog dijaloga i socijalnoj dimenziji crkvenog poslanja. Tu je govor o odnosu crkve i kulture, znanosti i umjetnosti, o katoličkim odgojno-obrazovnim ustanovama te o odnosu crkve i medija. Ovo su samo naslovi.
no u sadržaju se mogu prepoznati svi interventi sa sinodskih zasjedanja, a radi cjelovitosti dokumenta uvrštene su i neke teme koje nisu bile dotaknute u sinodskim raspravama. Dokument završava vrijednim pogovorom o sinodalnosti kao ustrojstvu crkve, o hodu koji nikada ne prestaje, već i u trećem tisućljeću uvijek iznova pod vodstvom Duha Svetoga pronalazi nove putove i nove načine života i navještaja. Završni dokument druge sinode nije roman koji se jednom pročita, a zatim odloži na policu. Bio bi to, usuđujem se reći, grijeh protiv Duha Svetoga koji nadahnjuje svako dobro djelo. To je priručnik u koji valja neprestano zavirivati i tražiti usmjerenje u svojem pastoralnom djelovanju. Dragocjen je ne samo zbog odredbi i smjernica, nego i zbog bogatog sadržaja koji će mnogim svećenicima, župnicima, upraviteljima župa biti dobro pomagalo i za kateheze i za propovjedi. Zato uzmite, čitajte, razmišljajte i djelujte. Jedna etapa sinodskog puta je završena. Predstoji ona puno duža, puna iznenađenja koje će nam prirediti Duh Sveti koji je pratio naše susrete i razmišljanja i danas je ovdje kao nevidljiva sila koja nas usmjerava da hrabro zakoračimo u budućnost. Neka nam bude blagoslovljen taj nastavak hoda u novosti života. Već sam upravo izložen ustroj knjige Sinode otkriva i nudi određena težišta i značenja. U ovome svetištu, gdje su vidljive snažne slike crkve koja hoda, moli, pjeva, gdje se miješaju slike njezine sigurnosti i bojazni, njezinih dvojba, vapaja i oduševljenja, slike obećanja i zavjeta, izgubljenosti i nađenosti, griješnosti i obraćenja, slike padova i umora, obnovljene snage i radosne žurbe, i ja za osvrt o važnosti knjige Sinode koristim tri, nadam se, veoma razumljive slike. Naime, smatram da je knjiga Sinode lako usporediva s ogledalom, povećalom i reflektorom. Ova je knjiga sažetak pun zahvalnosti. Budući da je Sinoda tematski obuhvatila sav život naše Zagrebačke mjesne crkve, od te cjeline ostali su vidljivi odgovori na pitanje kako smo rođeni, tko smo i kako izgledamo. Ona govori da prije nas postoji baština i uporišta, zadivljujuća povijest koja ohrabruje. Sinoda uči govori osluškivanje o svemu, ali nije bila nakana da u knjizi pokuša da se u knjizi pokuša napisati sve. Ljepota života s Bogom u crkvi je u njegovoj neiscrpivosti. Ogledalo svojim odražajem pomaže u prepoznavanju da ne bismo lutali u umišljanjima i da ne zaboravimo tko smo u griješnosti i u svetosti. U ogledalu se vide lica i pokreti, prepoznaje dob i raspoloženja, tragovi prolaznosti, bore i rane. Ogledalo otkriva prisutnosti, samoću ili zajedništvo, klonulost ili polet duha i poglavito nutarnje sjaj. Braće i sestre, imamo se u čemu ogledati, jer je milost u našoj crkvi izobilovala, da možemo biti svjesni primljenih darova, osjetiti sigurnost u otajstvu crkvenosti. Sinodsko ogledalo trajno poziva da se ogledamo u Božjemu pogledu, u milosti nebeskoga kraljevstva u koje Gospodin po našoj ljubavi prema bližnjima privlači svakoga čovjeka. Ova je knjiga i poput povećala, koja otkrivajući dublje slojeve i detalje odgovara na pitanje kakvi smo kao crkva, što trebamo razvijati, a što trebamo mijenjati. Iako je ovo završni dokument, ova knjiga nije završetak hoda. Ona nudi polazišta, poticaje i hranu, te traži da ju se životno provjerava, ostvaruje i nadopunjuje. Jer znamo da slova mogu biti mrtva,
a duh ih oživljuje. Postoji i opasnost povećala, jer daje neredovit pogled uvećanim dobrom, gdje se može zanemariti loše. A uvećavanjem lošega može se oslabiti snaga dobra. Povećalo se treba rabiti s evanđelskom mjerom, tako da pogled ne bude iskrivljen. Zato knjiga Sinode ima tragove povećane pozornosti kao svjedok ovoga vremena. Konačno, ova je knjiga poput reflektora koji osvjetljava odgovor na pitanje kamo idemo i radi čega. Tu nije sadržan neki zemaljski program ostvarivanja prolaznoga boljitka i dobiti, nego otvorenost za vječnost koja nas usmjeruje. Knjiga sadrži zemaljsku napetost između željenoga i neostvarenoga, ali i eschatološku napetost između već, to jest primljenih milosti, institucionalne čvrstoće prožete predajom i još ne, kao hoda na koji nas potiče duh da budemo budni, da ne zakopamo talente, da znamo strpljivo čekati dolazak i ulazak u radost gospodara, nakon što smo naučili činiti uzvišena djela, kao što je pružanje čaše vode žednima. Pritom ne zaboravimo da reflektor u sebi ima i ogledalo i povećalo. Sva tri predmeta trebaju svjetlo kojega izvor nije u njima. Tako su crkveni oci crkvu razmatrali koristeći pojam Mysterium Lune, o tajstvo davanja svjetla koje mjesecu nije vlastito, kao što kaže sveti Ambrozije, fulget ecclesia non suo sed Christi lumine. I još je nešto važno u uporabi tih triju predmeta. Da bismo postigli dobar učinak, potrebno ih je ispravno usmjeriti, da se ogledanjem u ogledalu ne bismo izgubili u narcisoidnosti, da povećalom ne bismo gledali trn u tuđem oku, a previdjeli brvno u svome, da reflektorom ne bismo zaslijepili i zatvorili obzore onima koji žele vidjeti dalje od naših planova. Možda će netko brzim čitanjem steći dojam da u knjizi ima previše načelnosti, da se premalo koristi suvremenim društvenim pristupima i da su sredstva za postizanje ciljeva premalo konkretna. Zbog toga je važno da ovaj dokument uđe u živote naših zajednica, da se tekst ne umiri na raznim policama, kako je rekao biskup Mio, u ladicama, nego stavi u koljevku novih odrastanja. Takvim pristupom lakše je shvatiti onaj suodnos u kojemu je jasno da bez načela nema polazišta, bez obraćenja nema novosti, bez vječnosti nema radosti. Ogledalo će pomoći da se ne bojimo kalvarije, jer živimo Emaus. Povećalo će rastvoriti strahove i hladnoj oholosti vratiti poniznost milosrđa za oganj pedesetnice, a svjetlo reflektora razlučivat će bitno od nebitnoga, površnost od dubine u kojoj klija zrno za novost života. I konačno, braće i sestre, sve to nalazimo na licu majke. Zato smo i došli k njoj, između Kalvarije i ovoga slavlja nebeske Gospe. Evo, čuli smo završni dokument, predstavili su monsignor Mijo Gorski, pomoćni zagrebački biskup, također pomoćni zagrebački biskup monsignor Ivan Šaško, a sada slijedi molitva vjernika. Braće i sestre, zahvalni za dar vjere, življene u zajedništvu crkve, s pouzdanjem u gospodina izrecimo mu svoje molitve, povjeravajući mu svoje potrebe i sinodski hod
naše crkve zagrebačke i recimo zajedno: svojim nas putem vodi Gospodine. Svojim nas putem vodi Gospodine. Budi Gospodine bliz svojoj crkvi koja je na putu. Daj da uvijek pozorna na glas Tvoga duha raste u spoznanju Tvoje istine, te po zajedništvu u ljubavi svima svjedoči ljepotu Evanđelja, molimo Te. Primi, Gospodine, našu zahvalnost za našega nadbiskupa Josipa. Okrijepi ga mudrošću koja otkriva Tvoju volju. Prati ga hrabrošću u navještanju istine koja ne prolazi i daruj mu snage za radosno služenje kako bismo svi mogli živjeti dar zajedništva u Tvojoj crkvi, molimo Te. Ti, Gospodine, resiš svoju crkvu raznolikošću služba i poslanja da svatko može unijeti sebe u izgradnju Tvoga svetog naroda. Rasvijetli nam oči srca, da umijemo prepoznati svaki Tvoj dar i putove na koje nas pozivaš, te hodeći zajedno u novosti života, budemo odgovorni za ljepotu evanđeoskog lica naše zagrebačke crkve, molimo Te. Probudi, Gospodine, u svima nama oduševljenje za život evanđelja, da sljedeći put svetosti Tvojih pastira, pape Ivana Pavla II. I blaženog Alojzija Stepinca, u srcu čuvamo nadu koja pobjeđuje svaku nevolju. I po primjeru svete Terezije od djeteta Isusa, budemo radosni vjesnici vječnosti, kojom već sada obnavljaš svijet, molimo Te. Otvori nam, Gospodine, oči srca da prepoznajemo ljude u nevoljama i potrebama, osobito siromašne i usamljene. Podari nam duha malenosti i osjetljivosti za bližnje. Ispuni nas ljubavlju koja radosno dijeli i brigom da svi imaju život. Molimo Te. Čuvaj, Gospodine, u našim obiteljima svetost ženidbenog zajedništva, otvorenost daru života i nesebičnost u ljubavi koja radosno služi. Daj da one budu mjesta na kojima vjera klije i raste i gdje se uči požrtvovnosti za bližnje i za opće dobro, u odgovornosti za budućnost hrvatskoga naroda. Molimo Te. Primi, Gospodine, u zagrljaj svoje vječnosti našu pokojnu braću i sestre, preminule roditelje, biskupe, redovnike i redovnice, vjeroučitelje, katehete i odgojitelje, te sve koji su nas upućivali na put vjere. Ti im budi nagrada za dar služenja Tvojemu narodu u našoj zagrebačkoj crkvi, molimo Te. Bože, darivatelju života i izvore svjetla koje rasvjetljuje naš hod kroz povijest, primi našu zahvalnost za svaki Tvoj dar i našu spremnost na sve na što nas pozivaš. Čuvaj u nama žar sinodskoga oduševljenja, da se u svojim službama i poslanjima u crkvi i društvu nesebično dajemo za izgradnju doma naše svete crkve zagrebačke, hodeći u novosti života i noseći svima blizinu Tvoga duha, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Molitvu vjernika pročitali su Zvonimir Ancić, Ljilja Vokić, Dominko Filipović, Lovr Mihelić, Mateja Rajić, sestra Monika Brčić i Kristina Benček.
I dok počinje euharistijska služba i donošenje i prinošenje darova, dopustite mi, poštovani gledatelji Laudato televizije i slušatelji Hrvatskog katoličkog radija Radio Marije, evo potaknuti ovim prekrasnim kadrovima Hrvatskog Zagorja i svetišta Majke Božje Bistriške, gdje se slavi ova misa, da još jednom u miru se vratim na Marijanski kongres 1971. godine i kada je Don Živko Kustić napisao: nikada, ni u koje vrijeme, ni na kojem mjestu nije vjera okupila toliko vjernih Hrvata iz svih krajeva domovine. I nikada se hrvatski narod nije ovako masovnom i u isto vrijeme međunarodnom manifestacijom predstavio svijetu. Ove godine, ovih dana, pomogla mu je u tome njegova stara duša, napisao je Don Živko, crkva katolička. I to, da budemo sasvim jasni, crkva katolička u njezinu najsuvremenijem i najizvornijem smislu, Boži narod u hrvatskom narodu. Jer ako ikoga treba pohvaliti, ako treba ikomu odati priznanje za uspjeh ovoga velikoga međunarodnog Marijanskog kongresa u Mariji Bistrici, onda je to narod. Došli su iz bliza i iz daleka, u tisućama i desecima tisuća, napisao je tako tada Don Živko Kustić. A ja ću reći, dolazio je hrvatski narod, dolazi i dolazit će svojoj majci u Mariju Bistricu, kako je svojevremeno rekao blagopokojni kardinal, voljeni kardinal Franjo Kuharić: Marijanska svetišta su lječilišta duša. Рука моя жуля.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena, i na koji snamožić i koji svoje svete crkvi. Gospodine, čudesan si u svetoj Terezi. Smjerno te molimo, kao što ti je omilio njezin život, tako neka ti omili i ova naša žrtva, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu, Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas daj svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti oče svemogući vječni Bože. Ti po divnom svjedočanstvu sveti, svoju crkvu daruješ uvijek novom snagom i pružaš joj jasne znakove svoje ljubavi. Njihov nas časni primjer potiče da težimo za spasenjem, njihov nas moćni zagovor kod tebe preporučuje. I stoga, sa svima anđelima i svecima, i mi te, Gospodine, hvalimo i radosno tebi pjevamo. Istinu sve si, Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi, jer po svome Sinu, Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daj život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčano do zapada prinosi čistu žrtvu imenu tvome. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, udostojite tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova otajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež,
tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstveno uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas, Duh Sveti, vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom, bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, tvojim izlavnim učenicima, sa svetom Terezijom od djeteta Isusa i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuj u vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom i biskupom našim Josipom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši ove molbe svoje zajednice koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta ti, blagi oče milostivog, sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Braće i sestre, u zajedništvu crkve molimo sada Isusovu molitvu. Bože naš, koji jesi na nebesima, sveti i se, ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na Kako i mi otpuštamo dužnicima našim.
Carstvo ozva. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Evo jaganca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganđevu. Gospodine, nisam dostojan da umiđeš otvor mojim, nego samo reci riječ i odzvanit će dušo moj. I dok počinje obred pričestija, mi uživamo i sada ćemo uživati u pjevanju zbora kojim ravna maestro Miroslav Martinjak. Dopustite da podsjetim i na još jedan veliki događaj koji, vjerujem, svi vi pamtite i u srcu svome nosite. Taj događaj spomenuo i kardinal Josip Bozanić, naime ova misa, ovaj početak listopada kao datum, kao termin ovog misnog slavlja je među ostalim i podsjećanje na jedan događaj koji se dogodio, zbio se prije 24 godine, tako je. 3. listopada 1998. veliki voljeni sveti, dragi papa Ivan Pavao II. Došao je u ovo svetište. Proglasio je blaženim zagrebačkog nadbiskupa kardinala Alojzija Stepinca i sam papa je rekao: koliko je želio doći u Mariju Bistricu, odavno sam želio poći u poznato svetište Majke Božje Bistričke. Providnost je htjela da se ta želja ostvari prigodom proglašenja blaženim Alojzija kardinala Stepinca. Vrlo kratko ću podsjetiti kako je to bilo drugo hodočašće Ivana Pavla II. U našu domovinu pod geslom "Bit ćete mi svjedoci", održano od 2. do 4. listopada 1998. godine. Nek se Gospodinom duša moja sa mnom, Gospod.
slušajte i vidite kako je Gospodin dobar. Blago čovjeku koji se njemu utječe. Slušajte i vidite kako je dobar Gospodin.
Pomolimo se. Gospodine, daj da ova pričest zapali u nama oganj ljubavi kojim se Sveta Terezija tebi posvetila, da izmoli spasenje svim ljudima, po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Završila je popričesna molitva, a sada će uslijediti i podjeljivanje mandata vjeroučiteljima. Dok bude dodjela mandata, Isa Kristije će prema oltarnom prostoru doći skupina vjernika s darom za kardinala Josipa Bozanića. Podsjećam, ovom se misom među ostalim slavi i zahvaljuje dobrom Bogu za 25 godina njegove nadbiskupske službe koju je preuzeo 4. listopada 1997. godine. Uzoriti gospodine kardinale, pred vama su vjeroučitelji i odgojiteljice u vjeri koji su nakon radnog iskustva i praćenja stekli uvjete za primanje trajnog mandata. A uvjeti su: tražena diploma, položen stručni ispit, pozitivan nalaz o radu i svjedočanstvo kršćanskog života. U njihovo ime molim vas da im podijelite trajne mandate. Sada molim kandidate da na poziv pristupe kako bi im bio dodijeljen mandat. Iva Anzulović. Julijana Armanda. Sestra Marija Beroš. Kristina Čibarić. Barbara Dodić. Marija Halužan. Ruža Ivanko Leventić. Marta Jagunić. Mirko Jerković. Mateja Juratovac. Igor Jurić. Antonija Kadlec. Gordana Krajnović. Ivana Leko. Sestra Monika Maslač. Jasminka Matić. Ivan Pugar. Sanja Ranogajec Kučko.
Svima koji su danas primili trajni mandat želimo blagoslovljen nastavak vjeroučiteljskog rada i pastoralnog djelovanja u njihovim vrtićama, školama i župama. Uzoriti, ove godine u našoj nadbiskupiji u zasluženu mirovinu otišlo je 5 vjeroučitelja i 2 odgojiteljice u vjeri. Svoj vjeroučiteljski i odgojiteljski rad započeli su puno prije nego je ponovno vraćen vjeronauk u školu. Želimo im zahvaliti za predanost u odgojnom, katehetskom, vjeroučiteljskom i pastoralnom radu. Njihov doprinos je nemjerljiv, stoga možemo samo simbolično, ali iskreno reći jedno veliko hvala. U znak zahvalnosti i priznanje za njihov nesebični rad, molimo vas da ovdje nazočnima uručite zahvalnicu. Onima koji zbog bolesti i obiteljskih razloga nisu mogli doći, zahvalnica će biti na drugi način uručena. Sada molim da dođu. Ružica Lice. Snježana Catela. Pljesak. I Ivanka Popović. U ime svih nazočnih vjeroučitelja, uzoriti kardinale, koristim prigodu zahvaliti vam za sve što činite u promicanju vjerskog odgoja i školskog vjeronauka, za svesrdnu podršku koju imamo u vama u bilo kojoj situaciji. Hvala vam. Prigodnu riječ uputila je sestra Valentina Mandarić, predstojnica Ureda Zagrebačke nadbiskupije za vjeronauk u školi. Pomolimo se. Tebe, Bože, blagoslivljamo i hvalimo. Po svojoj si neizrecivoj milosrdnoj odluci poslao na svijet svoga sina, našega gospodina i učitelja, da se svi ljudi spase i dođu do spoznanja istine. On nam je svojim životom, žrtvom i uskrsnućem objavio mudrost križa i iz tmine pozvao u divno svjetlo ljubavi, ispunjavajući nas darovima Duha Svetoga. Bože, ove Tvoje sluge i službenice šaljemo u škole, posebne ustanove i dječje vrtiće, da bi pronosili i poučavali Tvoju radosnu vijest, svojim ih blagoslovom utvrdi u njihovoj odluci da ti radosno služe. Daj da ono što su sami razmatrali i naučili, prosvjetljeni tvojom riječju i naukom crkve, sada prenose svojoj braći i sestrama, osobito najmlađima, spajući zemaljske spoznaje s evanđelskom istinom. Učini ih revnim suradnicima ostalih služba u crkvi, odgovornima u pomaganju roditeljima i odgojiteljima, susretištem u ljudskosti sa svim djelatnicima školskih i odgojnih ustanova.
svojom desnicom upravljaj njihove korake, srca im jačaj snagom svoje milosti, te daj da u njihovim riječima ozvanja Kristov glas, a u njihovu ponašanju sjaji osjaj tvoje ljepote. Snagom svoga duha po njima privuci ljude k sebi, da bi te u zajedništvu Svete Crkve bez kraja slavili po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Stavimo i mi danas u naše molitve vjeroučitelje koji su upravo primili svoje mandate, stavimo u naše molitve i one vjeroučitelje koji imaju mandate, a pogotovo se zahvalu sjetimo i onih vjeroučitelja koji su sada u mirovini. A sada prema protokolu treba uslijediti čestitka kardinalu Josipu Bozaniću. Nju će izreći monsignor Tomislav Subotičanec, generalni vikar Zagrebačke nadbiskupije. Uzoriti Gospodine, u ovome slavlju kojim završavamo jedan dio sinodskoga hoda naše crkve Zagrebačke, a drugome se nadamo, prigodno je da vam čestitamo 25. obljetnicu službe Zagrebačkog nadbiskupa i da vam ovdje u nacionalnom svetištu nebrojenih hodočašća Majci Božjoj Bistričkoj darujemo pastirski biskupski štab. On upućuje na vođenost Božjom milošću da bi se predvodilo crkvu u hodu s vjernicima i za vjernike u svim radostima i poteškoćama. U hodočašću zemljom, u zajedništvu sa svetima i blaženima prema nebeskoj domovini. Tim darom i čestitkom želimo zahvaliti Gospodinu i vama za vaše služenje Zagrebačkoj i sveopćoj crkvi, kao i cijelom našem narodu. Štab koji je izradio akademski umjetnik Jeronim Tišljar svojim je oblikom jednostavan i prepoznatljiv i njegova se znakovitost lako čita, no u sebi nosi bogate sadržaje od kojih ističem samo nekoliko. I po materijalu i po obliku prepoznatljiva su njegova dva dijela. Veći, donji dio, ravan je i izrađen od hrastovine, čvrstoga drva koje je jedno od tipičnih za sjeverni dio Hrvatske, na području kojega se nalazi naša Zagrebačka nadbiskupija. Gornji dio izrađen je od metala i svinut poput mladice, kao metafora preobrazbe, novosti, isklijalosti s listom koji upućuje na plodove neba. Na prijelazu iz drvenoga u metalni dio nalazi se ispisana latinska riječ consolatio, a malo više na proširenju
na prstenu čvorišta germinacio. Prva je riječ utjeha. Blizak nam je i prepoznatljiv psalamski izričaj o utjesi kojega slušamo u liturgiji. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Utjeha izvire iz oslonjenosti i čvrstoće, iz stamenosti i pouzdanja, iz prošloga koje ima snagu očuvati vrednote i biti snaga za buduće, za ono što dolazi. Štap govori i o povijesti spasenja u kojoj je Bog u svome promislu dao da iz Jesejeva korijena nikne mladica. Tu je i poveznica sa svetim Josipom koji je slijedio Božju volju i ljubavlju prema blaženoj djevici Mariji bio Isusov čuvar i zaštitnik. Biti oslonjen na Gospodina donosi mir i svakovrsnu utihu pomažući da i mi bližnjima budemo siguran oslonac. Druga riječ, germinacio, upućuje na pupanje, na listanje i cvjetanje, a povezana je s Aronovim štapom. U knjizi Brojeva čitamo, kad sutradan Mojsije uđe u šator svjedočanstva, gle, štap Arona iz doma Levijeva propupao. Potjerala mladica, procvjetao cvijet i sazreli bademi. To dvoje, čvrstoća predaje koje nas učvršćuje u pouzdanju u Boga i djelovanje Božjega duha po kojemu se rađa novost, svakome vjerniku i vjernici pokazuje i otvara put življenja od tajstva smrti i uskrsnuća Kristova u njegovoj crkvi, u našem domu i obitelji koja je sinodom otkrivala i otkriva radost zajedničkog hoda. Prisutnost ostalih kolorističkih detalja produbljuje znakovitost i proširuje to čitanje. Tako se plavom bojom želi istaknuti protkanost marijanskom prisutnošću, a odnos plave i srebrne povezuje boje iz vašeg nadbiskupskog grba, dok crvena kaplja oblikovana od crvenog jadranskog koralja na svinutome završetku govori o plodovima vjere, što je i ovdje povezano sa svjedočanstvom mučenika, među kojima svijetli svojim neugasivim žarom blaženi Alojzije Stepinac, kojega je sveti Ivan Pavao II. Upravo s ovoga mjesta proglasio blaženim prije 24 godine. Odraz toga proplamsaja duha, snage i proslave Kristova križa može se vidjeti i na misnicama koje su izrađene za ovu prigodu, a na kojima su motivi gibanja, plamenih jezika i gorljivosti srca koje je plod zajedništva u hodu s Gospodinom. Taj motiv srca simpatično je poveziv i s poznatim hrvatskim bistričkim licitarskim srcem koje hodočasnici rado ponesu sa sobom i daruju drugima. U tom istom raspoloženju, predajom ovoga štapa u vaše ruke, želimo da osjetite zajedništvo srca i vama pruženih ruku vjernika naše nadbiskupije. Od onih slabašnih i razigranih ruku djece, poletnih ruku mladih, preko brižnih ruku roditelja, snažnih i žuljevitih ruku radnika i seljaka, nesigurnih i drhtavih ruku staraca, onemoćalih ruku bolesnika, do ruku zajedništva, klera i vjernika. Kad osjetite štap u svojim rukama, molimo Gospodina da osjetite i našu blizinu i blagoslov ljudi i našu molitvu kojom vas želimo poduprijeti, ali i preporuku i želju da se i vi, naš pastir, za nas molite. Zazivajući zagovornu blizinu Majke Božje Bistričke, svetog Josipa, svetog Ivana Pavla II. I blaženog Alojzija Stepinca, od srca čestitamo. I dok kardinal Bozanić prima dar, ja ću reći da sam siguran i da vjerujem, siguran sam da su sada u nebeskoj slavi jako sretni i njegova majka Dinka, rođena Valković, i otac Ivan na svoga Josipa,
rođenoga 20. ožujka 1949. godine u Rijeci, koji je djetinjstvo proveo u svome Vrbniku na otoku Krku. Siguran sam da svatko od nas koji je danas bio ovdje nazočan ovoj svečanosti poći će kući pun dojmova, simbolike i značenja ovoga događaja, ne samo završetka sinode, druge sinode Zagrebačke, nego i vašeg jubileja, dragi uzoriti. Pa evo, pojavljujem se danas ovdje u ime Hrvatske biskupske konferencije da vam čestitam ovaj veliki dan, konferencije koje ste i vi u dva mandata predsjedali nakon drage uspomene kardinala Franje Kuharića. Mi nazočni danas iz drugih biskupija zahvalni smo Božjoj providnosti što smo se danas našli i mi na hodočašću s vjernicima i pastirom ove Svete crkve Zagrebačke u našem nacionalnom svetištu oko Marije koju nam je Isus darovao kao našu majku. Zato od srca čestitam vama, uzoriti gospodine Josipe Bozaniću, u svoje ime kao i ime članova Hrvatske biskupske konferencije ovaj srebrni jubilej, jubilej biskupskog služenja ovoj časnoj zagrebačkoj nadbiskupiji. Ad multos et prosperos annos eminentissime domine. Tako je, tako, možete slobodno zapljeskati. Evo, izvom protokola se u čestitku ubacio i monsignor Želimir Kuljić, predsjednik ABK. Čestitam i na završetku hoda druge sinode Zagrebačke nadbiskupije, koju ste, kako smo čuli, najavili prije 20 godina i evo ovim zahvalnim hodočašćem i slavljem priveli kraju. Sinodalni događaj jedne partikularne crkve nadilazi mjesne granice, pa se njezin hod mogao čuti i u susjedstvu, a i šire. Od Poreča do Vukovara i od Varaždina do Dubrovnika. Stoga izričem iskrene čestitke za uspješan završetak prijeđenog hoda na kojem ste skupa s klerom i narodom hodili, raspravljali, družili se, molili i to na sinodalan način. Isus je naime želio neka njegovi budu sinodalna zajednica braće i sestara koji poput prve zajednice kršćana žele s Marijom biti i ostati postojani u apostolskom nauku, u zajedništvu, lomljenju kruha i u molitvama. U tom vidu znakovito je što je ovaj završetak sinodalnog hoda učinjen upravo ovdje u nacionalnom Marijinom svetištu na Bistrici. Jer tu, kako kaže pjesnik Alfirević, vise zavjetni darovi siromašnog pobožnog puka, i dodaje kako su mnogo uzdaha čuli polumračni oltari i mnogo suza vidjela gospina slika stara. Marijine oaze duhovnosti, naime, kad su suzama oblivene, ozdravljaju dušu čovjeka i donose okrepu i blagoslov. A Marija moli svjetlo apostolskim nasljednicima, snagu onima koji za vjeru trpe,
postojan s onima koji u vjeri se kolebaju i posebice hrabrost i utrajnost svećenicima, toj premiloj braći njezinoga sina, kojima je namijenjeno i danas ići i učiniti sve narode njegovim učenicima. A znamo da je crkva Isusovi učenika započela svoj ovozemni hod s Marijom na duhove u dvorani posljednje večere, pa će s njom završiti svoj hodočasnički put u eskatonu. Neka ovo današnje zborovanje pod okriljem Gospe Bistričke u sklopu završetka sinodskog hoda druge sinode Zagrebačke nadbiskupije i zahvalnu molitvu za nadbiskupa kardinala Josipa Bozanića koji 25 godina predsjeda u ljubavi ovoj partikularnoj crkvi u Zagrebu, pomogne svima okupljenima danas na Bistrici osjetiti i doživjeti kako je lijepo kao braća živjeti zajedno, raditi i razmišljati zajedno. A posebice s osjećajem bratstva i zajedništva, svečanim obredima, kao što smo to danas ovdje doživjeli, klicati slavu i hvalu onome od kojega dolazi svaki dobar dar. Neka bude blagoslovljen daljnji hod članova časnoga zbora druge sinode Zagrebačke nadbiskupije, koji već 2 desetljeća skupa hode i ne more se. Iskreni izrazi čestitanja sa željom da ovo što ste danas ovdje objavili uistinu bude i ogledalo i povećalo i reflektor, kako je rekao biskup Šaško. Hvala lijepo. Evo prigodnu riječ, čestitku, zahvalu uputio je predsjednik Hrvatske biskupske konferencije, zadarski nadbiskup Želimir Puljić, čovjek koji je također ostavio duboki trag u vjerskom životu crkve, Dubrovačke crkve, Zadarske i na razini cijele Hrvatske kao predsjednik Hrvatske biskupske konferencije. Hvala od srca i njemu. I na kraju, braćo i sestre, izričem hvala. Zahvaljujem predsjedniku Hrvatske biskupske konferencije, monsignoru Želimiru Puljiću, na riječima koje je na kraju izrekao. Zahvaljujem svima ovo što smo danas slavili i doživjeli u vezi naše druge sinode je nešto što nosimo sobom i što trebamo prebirati u svom srcu. Jer sinoda pomaže da se može bolje i jače živjeti crkvu. Zahvaljujem svim svojim suradnicima, počevši od biskupa, svećenika i đakona, redovnika, redovnica, vjeroučitelja, vjeroučiteljica i svih zajedno. Zahvaljujem na ovom daru koji držim u rukama. Evo, dar crkve je dar koji ostaje u crkvi. To je crkva. To je ljepota naše crkve, zato hvala. Naši djelatnici i voditelji nadbiskupskog duhovnog stola su htjeli da se za ovu prigodu naprave i posebne misnice, pa onda ove misnice koje su danas ovdje nošene poklanjam ovom svetištu. A svećenici će štole moći ponijeti sobom. Evo, puni dojmova i zahvale, molimo Božji blagoslov. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Neka vas blagoslovi Gospodin i neka vas čuva. Amen. Neka vas licem svojim obasja, milostiv neka vam bude. Amen. Neka pogled svoj Gospodin smrdne na vas i mir vam podari. Amen.
i blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda s vama. Amen. Odimo u novosti života, idite u miru. Gledatelji Laudato televizije, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i Radio Marije, završeno je svečano misno slavlje u svetištu Majke Božje Bistričke. Koncelebriranu misu predvodio je zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić, a njome je zaključen sinodski hod druge sinode Zagrebačke nadbiskupije. Ujedno je ovo bila misa u zahvalu za sinodu, misa kojom je kardinalu Bozaniću čestitana 25. obljetnica njegove nadbiskupske službe. Hvala mu lijepa na svemu dobrome što je činio za Zagrebačku crkvu. Još kratko, sutra će se u ovom svetištu
Budimpeštu održati 30. jubilarno hodočašće Hrvatske vojske, policije i branitelja. Misu u 10 sati predslavit će apostolski nunci u Republici Hrvatskoj nadbiskup Giorgio Lingva. Dobri Bog neka sve nas blagoslovi, a Marija prati svojim blagoslovom i svojim zagovorom. Hvaljen Isus i Marija. Gdje će se upustiti u prostoriju gdje je zajedničko blagovanje. Duhovno molitveni spektakl koji je pokazao živo i mlado lice crkve. Pa čovječe, što je ovo? Najveće duhovsko bdjenje u Europi pred više od 50.000 ljudi na stadionu Maksimir. Progledaj srcem, snimka koncerta koji je upisan u povijest. Proživite ponovno i doživite festival molitve i glazbe. Premijera koncerta Progledaj srcem na Maksimiru u nedjelju na Laudato televiziji. Snimku koncerta omogućili su vam Aquaviva, Cios, Rema, Kožul, TRCZ i Vrsna čokolade. Max alati, sve po vašoj želji. Max alati, alati po vašoj mjeri.